problematiku uzgoja gmo a vidim kao jednu od većih točaka prijepora unutar europske unije. ovo izvješće predstavlja korak u pravom smjeru jer uspostavlja učinkovitiji sustav od onoga kojeg predlaže vijeće ali smatram da ne ide dovoljno daleko u prijenosu nadležnosti na države članice. duboko vjerujem kako svatko od nas ima pravo birati svoju sudbinu i kako nijednoj članici ne bi trebalo onemogućiti ili pak nametnuti uzgoj gmo a. ja hrvatsku vidim kao državu slobodnu od gmo a ali isto tako dajem za pravo svakome da svoju državu vidi drugačijom. držim stoga kako bi primarna uloga komisije u ovom slučaju trebala biti nadziranje i osiguravanje da oni koji odaberu gmo ne kontaminiraju one koji ga ne žele. glavninu kvalitetne regulative s europske razine trebala bi ići prvenstveno u smjeru učinkovitog uspostavljanja odgovarajućih tampon zona između područja bez gmo a i područja gdje se gmo uzgaja.